Veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi challenge, to jest stari challenge 30 sklekova. Ovo je danas druga tura ovoga challengea što sniman. Prije točno mjesec dana snimio sam part 1, danas je part 2. Ono me tamo prošlo na 25. skleku sam skroz stav, ali danas se potrudio da napravim to sve u jednoj turi. I baš ovakve challenge vježbeću i ono malo još više snimat. I idem sad na zagrijavanje. Evo ga, radim i ovdje na istom listu u kojoj ono prije mjesec dana kad sam snimio još malo da se zagrijem. I moramo krenuti. Jedan, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 30. To je to. Kako sam bez ikakve sad pauze sam napravio 30 klakova. To je to ljudi, uspio sam i nisam uopće uskovao ništa. Nisam se uopće umorio i sad baš ono, baš jako osjećan ramena. Ovakve challenge s ovom vježbom, ko će prvi napraviti, na primjer 20-30 klakova, ko će prvi napraviti 50. Trbušnjaka radit ću sa ucijama, možda i nekim sa svojim. Random, to će biti neki idući klipovi ili challenge. Sad, iđem na spavanje ili na sleep. Pozdrav!